dogoditi u Splitu i je li vaša komunikacija, odnosno nekomunikacija s premijerom, nepoštivanje institucija koje jedan i drugi vodite? Jesam ja rekao priču koju cijelu zemlju? Citirajte me. Jesam ja prijetio? Jesam ja branio ljudima da me pozivaju? Jesam li? Slušam vas. Snimli ponovno... Ne, možete mi odgovoriti na ovo pitanje, užasno važno mi odgovoriti. Kad sam ja rekao... Kad sam ja rekao, ja sam se bio spreman s njim jučer razgovarati. A zašto mu niste pružili ruku? Zašto mu nisam pružio ruku? Zato što je pozvao svoje paše i subaše da me ignoriraju i da mi nije ne pozivaju, što mi nije nikakav problem u životu. Ako je neko spreman razgovarati, onda... Gospođo Peza, nećemo to izjednačavati, ako je to politika vaše kuće, dakle... Za mene je Plenković jedan Kudvašenković, on izdaje nacionalne interese i s takvim ljudima se nemam potrebno. Radit za nacionalne interese dalje noći, ali ne za rat u Ukrajini. Tome se tiče 1% u onoj mjeri u kojoj se tiče 100 puta više situacije u BiH. Sigurnosno pitanje za Hrvatsku par excellence, što bi rekao Milan Bandić. Ne, to je politika moje kuće i da ja vas pitam s obzirom na komunikaciju. Ipak ste vodeći ljudi u državi, vodite politiku ove države. Kakvu poruku šaljete hrvatskim građanima svojim ponašanjem? Ja nisam poručnik, ja sam predsjednik. Kakvu poruku šaljete? To su riječi Ranka Marinkovića. Šaljem poruku. Vlada je vodi izdajničku politiku. Plenković, koji se pravi kao da je došao iz Udbine Tamnice, je običan Kudbašenković i neki ljudi oko njega. To je poruka. To je sadržaj poruke. Dakle, razumijete što govorim? To je poruka. S takvim čovjekom, jako teško. S ljudima koji su oko njega, koje sramoti, tako da kasne 10 minuta nakon intonacije Hrvatske, ili ti je bilo jajniti? Treba biti prije 5 sati kao i ja. Zašto je kasnije? Zašto to stalno radi? Koja je to vrsta pasivno-agresivne anksioznosti? Šta je to? Dođi, sjedni, ne moraš se rukovati, idemo odraditi posao, ajmo doma. Nisi mi društvo jer se s takvima ne družim, ali ću surađivati sa, neću reći zločincima, ali sa gorim ljudima od Plenkovića, ako je nacionalni interes u pitanju. A je. A mi pričamo o sazivanju vijeća za nacionalnu sigurnost zbog rata u Ukrajini, a ne zbog situacije u BiH. Kakvu poruku šaljamo, gospođo Peza? Kakva je to poruka? To su samo neki krkani dinarski, jel? Ili to njegovo biračko tijelo, kojemu vjerojatno smrdi, jer voli brislavski parfem i kraft i vafle.